Dobar dan, 11 sati, Plavi info. Nadam se da ste mi lijepo proveli ovaj vikend, iako nas vrijeme baš nešto nije poslužilo, ali stvarno je bilo vrijeme da malo zahladi, da nas one vrućine malo popusta, ajmo reći. Danas jako puno niz zanimljivih tema koje smo pripremili za vas, razgovarat ćemo o tetovažama. Hvala vam na javljanju preputem Facebooka i oprostite ukoliko ne stignem svima odgovoriti, ali stvarno se trudim. No prije nego što počnemo sa zabavnim stvarima, sad ćemo malo poslušati prvo vijesti. Tanja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku smo pregleda najvažnijih vijesti u emisiji Plavi info. Oko pola milijuna učenika osnovnih i srednjih škola će ponovno sjesti u svoje klupe. U školske klupe sješće i 40.115 prvašića. To je 2139 prvašića manje nego prošle godine, što potvrđuje negativne trendove. Tek su tri hrvatske županije, Krapinsko-Zagorska, Karlovačka i Ličko-Senjska sa pozitivnim brojkama. Tamo kreće više prvašića nego protekle godine. U Osječko-Baranjskoj županiji upisan je 2451 prvašić, što je 414 učenika manje nego što ih je bilo prošle godine. Alarmantni podaci dolaze iz Brodsko-posavske županije, gdje se broj osnovnoškolaca smanjio za 1010, a u 8 škola nije upisan niti jedan prvašić. Spomenimo i odmor za učenike koji se danas vraćaju u školske klupe. Zimski odmor počinje 27. prosinca i traje do 12. siječnja, a proljetni odmor kreće 29. ožujka, a na nastavu se vraćaju 6. travnja. U poruci u povodu nove školske godine ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak pozvala je u subotu učenike i učitelje na zajedničko stvaranje škole za život, a ne za ocjenu. Istaknula je pritom da je glavni cilj njezina tima ulazak kurikularne reforme u školu u obliku pilot projekta od školske godine 2018-19. Hrvatska više nema vremena za čekanje, već je vrijeme za entuzijazam, optimizam, kreativnost, ali i težak zajednički rad, ističe ministrica. Kao i do sadašnjih godina na hrvatskim prometnicama s početkom školske godine počinje i akcija Poštujte naše znakove u sklopu koje će policijski službenici na prometnicama u zonama škola pojačano nadzirati promet. Od ove školske godine 1119 hrvatskih škola sudjelovat će u školskoj shemi prehrane, besplatnih obroka, voća, povrća, mlijeka i mliječnih proizvoda za školsku djecu koja objedinjavaju dosadašnju shemu školskog voća i povrća i program mlijeka u školama. Bilo kako bilo, evo svima želimo sretan početak ove školske godine i vjerujem da će ona se uspješno i privesti kraju. A sada idemo naravno malo na neke ozbiljnije teme, barem kada su evo političke snage Hrvatske u pitanju. Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak potvrdila je u petak u Zagrebu da je donesena odluka, politička odluka, da se ide u pilot projekt kurikularne reforme, te pozvala sve da žrtvuju svoje uske interese i zajedno grade škole za život, a ne za ocjenu. Rekla je da će povjerenstvo za provođenje kurikularne reforme transformirati da oni koji su odgovorni za rezultate donose i odluke. Iako tada nije željela otkriti tko će biti na čelu povjerenstva, otkrila je to danas da je, ako je premijer Plenković na čelu povjerenstva, to reformi i strategiji daje jedan poseban značaj. Nakon ovih tema vezanih uz školstvo, moramo se danas prisjetiti i nekih evo tragičnih događanja. Naime, tijekom srpske agresije i okupacije Lovasa u Domovinskom ratu ubijeno je 87 mještana te općine, a još se 3 osobe vode kao nestale. Policija provodi istražne radnje kako bi se utvrdio počinitelj koji je u noći s četvrtka na petak crvenom tekućinom zalio spomen križ hrvatskim braniteljima u središtu vukovarsko-srijemskog mjesta Lovas na vukovarskom području. To je potvrdio u nedjelju i glasnogovornik policijske uprave vukovarsko-srijemske Domagoj Đigumović. Taj vandalski čin osudile su i općinske vlasti Lovasa, koje su izrazile nadu kako će počinitelj biti pronađen i primjereno kažnjen.
mržnja prema domovini. Oskrnuće Kristove žrtve ili žrtve hrvatskih branitelja ili jednostavno mržnja prema svemu što nam je sveto, teško je dogučiti što je nekoga natjeralo na ovaj bezdušni, neljudski ili vandalski čin. Osuđujući ovakva zlodjela, jedino se možemo nadati da će istraga postići rezultate, te da će ovakva i svaka druga destruktivnost kazniti i zauvijek zaustaviti. Izvijestili su iz općine Lovas. Podsjećaju kako je u tijeku srpske agresije i okupacije Lovasa u Domovinskom ratu ubijeno 87 mještana te općine, a još se 3 osobe vode kao nestale. I evo za kraj ovih naših vijesti još samo nekoliko riječi o prognozi vremena. Kao što i sami znate, evo nekako malo rasklađenje nam je pristiglo i omogućilo nam ipak onako možda mirnije snove, barem kada su temperature u pitanju. A kako će to biti danas? Iz zavoda stižu ovakvi podaci, pretežno sunčano, povremeno sa umjerenom naoblakom, osobito poslije podne. Ujutro po kotlinama i uz rijeke kratkotrajna magla, a poslije podne u zapadnim predjelima i na sjevernom Jadranu moguće poneki kratkotrajni pljusak. Vjetar je većinom slab, u slavonim mjestimice umjeren sjeverozapadni. U Dalmaciji ujutro bura i sjeverni vjetar, poslije podne sjeverozapadnjak i zapadnjak, te na sjevernom Jadranju jugoistočnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 18 i 23, a na Jadranu od 23 do 27 stupnjeva. Evo, poštovani gledatelji, bio je ovo kratak pregled najvažnijih vijesti u našoj zemlji. Sada vas evo prepuštamo jednoj prognozi vremena kako bi to slikovito i što bolje upamtili, barem kada je prognoza vremena za danas u pitanju. I evo da nakon vremenske prognoze, ali i biometeorološke prognoze, vraćamo se ovdje samo s nekoliko riječi vezanih uz stanje na cestama. Zbog vjetra na Jadranskoj magistrali između Karlobaga i Svete Marije Magdalene zabranjen je promet za autobuse na kat, vozila s kam prikolicama i motocikle. Tako je evo izvješće pristiglo iz Hrvatskog autokluba. Jak vjetar puše na dionicama autocesta, jedan između južnog ulaza u tunel Sveti Rok i vijadukta Božići, te A6
Rijeka-Zagreb između Kikovice i tunela Tuhobić. Vozi se uz ograničenje brzine, no autoceste su otvorene za sve skupine vozila. Zbog prometne nezgode na Jadranskoj magistrali u mjestu Brela, predio Kričak vozi se jednim trakom na izmjence. Večeras do 23 sata zabranjen je promet za teretna motorna vozila. Najveće dopuštene mase iznad 7,5 tona na pojedinim cestama u Istri i priobalju. Zabrane nema na autocestama kao ni na državnoj cesti D1. Evo, poštovani gledatelji, čini nam se kako se evo i promet regulirao. Nije ni čudo, danas su nekako svi trebali biti već na svojim odredištima, barem oni evo koji imaju učenike u svojim obiteljima. Sretno svima, a naravno svima vama veliki oprez. Pojačajte taj oprez, oči širom otvorene kada prolazite u blizini škola. Evo, toliko za ovo javljanje. Sljedeće vijesti su u 12 sati. Hvala Tanja na ozbiljnim vijestima. Mi ćemo poslušati 5 pjesama koje smo pripremili za vas. Znate, već vam je sve polako poznato. Nakon 2 tjedna druženja sa mnom, 064 530 200, glasajte isto kao i prošla 2 tjedna. Hvala vam na tome. Poslušajmo prvo pjesmu pa ćemo malo porazgovarati. Ovaj život nudi, nekad dobar, nekad ne, ali ja ga volim ljudi i za njega dajem sve, jer znam za nju ni ona za mene, ali iz vetra neba stiže poruka, nećeš vjerovati što sam sanjala, nećeš vjerovati što je sanjala. Živa dica, pak svirne tamburica, ljepše od cvrkuta ptica, lakše prebolit, molom da postane sitnica. To ti je moja dika, svako drvo i šljivika, ljudska mašta ne bi mogla smisliti ljepših vidika. I kad ne bude me više, kad napustim tu idilu, ljubit ću u raju, preljepu slavonsku vilu. Ovo smo dragi mi Hrvati, pa ću molit da me vrati još posljednji put, da gledam dok se žito zlati. A kad me opet gore vrati, zahvalit ću mu prvo, što nam je dao komad zemlje, što je za sebe sačuvao. Kad poželiš se, radice, dođi u Vinkovce. Sve moje
ceste su davno zarasle. Stojim na pragu vrata Hrvatske. Zovu te, zovu, ravni Slavonske. Dođi u Vinkovce. Jednom je kući došao u sitne sate, zadnji sam puta kaže, šorove i sokake, noćas pijan hodio i tuže žene ljubio. U krilo svoje meko, uzo me pa mi reko, sine moj, krvi moja, pošteno sve sam steko, al sada moram krenuti, nebesko žito kositi. Sve više ličim na svom čaču i sve što imam daću na tamburaže. Kad pitaju šta je srcu milo, sviraj onu jate, volim Slavoniju. Sve više ličim na svom čaču i sve što imam daću na tamburaže. Kad pitaju šta je srcu milo, sviraj onu jate, volim Slavoniju. Kao prvo da čestitamo svim prvaščićima na polasku škole danas. Sretno, sve najbolje. Nadam se da ćete biti puni elana kao što ste danas i za mjesec dana. Danas kad sam se vozila na posao, slušala sam radio kao i svi mi što to radimo. I jedna majka koja ima troje djece, jedan je u prvoj srednje, jedan je sedmi osnovne, ako se ne varam, i jedno je dijete krenulo u prvi razred. A njoj je danas prvi dan godišnjeg. Toliko je žena bila sretna da su je danas djeca krenula u školu. Koji je njen razlog bio, nisam baš bila sigurna da se veselila zbog škole. Mislim da se veselila svom godišnjem i sebi. Da li je to kod vas isto tako kad nam djeca krenu u školu, da se veselimo i radujemo zbog što nisu kod kuće, da budemo iskreni i otvoreni, ili zato što su krenuli u školu što će se obrazovati? 064-530-200. Recite mi kako se vi osjećate danas kad nam djeca nisu kod kuće. Morala sam izvući opet par stvari prije nego što počnemo sa smijehom je lijek, isto tako da se samo nadovežem. Nekako mi je to postala obaveza svaki dan to čitati. Što naši malci kažu? Alimentacija je plaća za djecu kad im se tata odseli. Sad, još jednu. Usvajanje je mnogo bolja mogućnost od rađanja. Tako roditelji mogu sami odabrati dijete i ne moraju prihvatiti ono koje dobiju. Ne znam što reći na ovo, nego pogledajmo mi smijeh je lijek. Thank you.
Ja sam se slatko nasmijala. Ne mogu se odlučiti da li su mi najdraži sa djecom ili sa životinjama klipovi, ali u svakom slučaju su dobri. Pogledajmo servisne informacije. Ja jutros nisam imala toplu vodu zbog struja, a kako će kod vas biti? Izvolite. Sad smo informirani da vam se ne desi to što se meni jutros desilo. Da li znate da su nam lisice u gradu? Jako lijepa vijest. Bit će na otvorenju u petak kod nas. Mi ćemo ih malo popratiti kroz ovaj tjedan. Tako da ćete biti u mogućnostima pogledati što točno rade i što se točno događa, ali nije nikada loše imati lijepe žene u gradu. Tako da, eto, šta da vam kažem. Malo se češće prošetajte pa ćete ih sigurno sresti. Što još danas? Prošli tjedan je lijepo protekao, imali smo niz interesantnih tema, tako će biti i ovaj tjedan. Osim što ćemo danas razgovarati o tetovažama, teška tema. Zanima me vaše mišljenje 064-530-200 putem Facebooka Plavi Info. Što mislite točno tetovažama? Da li mislite da ljudi koji imaju tetovaže su neobrazovani, ljeni, ne rade, ne znam kako bih se više izrazila? I mislite li da samo takvi ljudi imaju tetovaže i da li čak i obrazovani ljudi na velikim pozicijama, visokim, se tetoviraju? Da li to ima veze s tim tko smo i što smo ili jednostavno ima veze s tim da to samo volimo? Tako da stvarno me zanima vaše mišljenje. Slobodno nazovite, porazgovarajte sa mnom o tome. Na Facebooku ste aktivni, to mi je jako drago i lijepo vidjeti, ali slobodno sa mnom smijete i ovdje razgovarati. No, pripremila je kolegica jedna moja za vas nešto interesantno. Fićo, najpopularnije kulturno vozilo. Pogledajmo u prilogu. U mnoštvu modernih ljubimaca na četiri kotača, tu je i on. Fićo, Fiček ili Fića, najpopularniji automobil druge polovice 20. stoljeća i simbol društvenog razvoja. Iako se proizvodnja tog kultnog vozila ugasila prije nešto više od 30 godina, na virovitičkim ulicama jedan takav gotovo je uvijek u pogonu. Fićo Stjepana Kozijaka već punih 40 godina vozi punim gasom. Izdržava isto koji moja žena. Što to znači? Znači da je dobar, otporan i jak. Dobro ga servisirati. Dobro ga servisirati. Pa ja mislim da serviziram dok me dura i oba dvoje. I da sad duraju 3 mjeseca, 4 godine koju i mladi se rastaju. A mi se evo duramo. Koji je Fića. Pogrbljenost putnika na stražnjem sjedištu zbog skučenog prostora u kabini, torba u krilu zbog malog prtljažnika i redovito nadvikivanje zbog glasnog motora, obitelji Stjepana Kozijaka nije strana. Iako ne baš previše udoban, ovaj Fićo, kako kaže, vozio se mnogim cestama. 76. 7. smo prvi put išli na more. Djeca su mi bila 3 godine i 4. Onda smo išli u Osijek 2 puta. Jer je ja sam u Rapidu odradio 35 godina. I tamo smo imali svoje odmarališta. Pa smo išli 3 puta na more u Split i Omiš. I u Rijeku smo išli, tam smo ga popravljali, preko Šanca 2 mijenjali kvačilo i to je
imam pol dijelova u prtljažniku. O klimi i grijanju sjedala može samo sanjati. Ne smeta Stjepanu ni mala snaga motora, jer mala je zbog toga, kaže, i potrošnja goriva. Ja vam kažem da Fićo ima bolju klimu bez klime, jer ima ove leptere. I onda ti lepteri kad otvoriš to toliko puša kao kad metnete ruku van, vidjet ćeš kad bude se sjela, tako da je to unutra ugodno. Samo mora se kretati. Ako se ne kreće, onda nema, jer to je zračno hlađenje. Ja ga nisam terao puno, može, ali strah me brzo da mi točko i otišao. Tako da, preko 8 banki ne da, ili ide on stotku, može ići, ali ne. Onda sam pregrijava, ja sam mu evo napravio, vidite, tu posebna zračenja, dodatna. I tako da on to sve izdržava. Premda na njemu gotovo nikada nije sve funkcioniralo, kultni automobil dio je brojnih sjećanja obitelji Kozjak. A bilo je kad sam ga ja popravljao, evo to je jedna, ali ozbiljna sam. Pa sam izvadio sice, čerka je išla s menom isprvala tu na glavnoj ulici, dok smo, a vrata su bila ovako, još ja sam to održao. Tako da se ona uvatla za kvaku i slučajno otvorila i ispala na ulici. Pa smo se vozili po 7 unutra, smo se natrpali i išli u Jablan. Evo to nam je bilo i kad smo natrag išli, onda je tak se valjda gume pregrijale i guma otišla jedna. Onda i gurali i mijenjali i svašta to je bilo. Tako da smo došli u 3 sata, ženi nije bilo svejedno, ali nismo to, nekako sam to izgledio. Auto je to koji ga, kaže Stjepan, nikada nije iznevjerio. Iako je svojevremeno glasio za nepokorivog vladara cesta i svojom pojavom i prisutnošću obilježio čitavo jedno razdoblje, danas je samo rado viđen gost retro izložbi. No, dok je ovog, kako sam za sebe kaže, modernog tipa koji voli stare stvari, Fićak će živjeti na Virovitičkim ulicama. I tko zna, možda ga netko iz obitelji naslijedi i nastavi ovu neobičnu obiteljsku priču virovitičkog starosjedioca. Kod njih ljubav još dugo traje. No, krenit ćemo jednom zanimljivom temom. I ovdje ljubav mora dosta godina potrajati. Nije nešto što se tek tako samo može odlučiti, učiniti i onda što kasnije tetoviranje. Moja gošća danas, dobar dan, gospođica Bartolotti Ines, je li točno? Tako je. Drago mi je što ste danas ovdje sa mnom u studiju. Tetovaže, tema koja je baš ono, može se čovjek posvađati o toj temi. Pa moglo bi se. Moglo bi se, jel tako? Vi volite tetovaže i imate ih. Tako vidim, je. Imate i piercing, znači ljubav je široka. Što točno dođe čovjeku kad se odluči tetovirati? Što je vas dovelo do odluke da se tetovirate? Pa u biti svi imaju tetovaže, tako da sam ja htjela imati tetovažu i onda sam pronašla tetovažu koju želim i koja meni ima neko značenje i eto, htjela sam ju istetovirati. Nakon toga sam pronašla studio i tatu majstora. Otišla sam kod njega na razgovor i u biti kroz taj razgovor s njim ja sam saznala da to nije samo tako, znači doći, odabrati to, važno staviti to. Saznala sam puno više informacija o tetoviranju, o tetovažama. Otišla sam kod njega i na seminar. Kasnije sam i pročitala njegov Think What You Ink Tattoo vodič i saznala još puno više toga. Ponovo sam došla na razgovor i nakon te neke moje tetovaže koju sam ja htjela, ja sam dobila nešto puno više. Mm-hmm. Znači, puno bolju tetovažu, rađenu samo za mene, koja je unikatna i eto, on me nekako spriječio da ne napravim pogrešku, da nemam tetovažu kao što drugi imaju, nego da imam nešto posebno što je samo za mene. To da, to nije mala odluka. To je isto kao imati dijete. To je nešto unikatno i posebno i velika odgovornost. Tako. I imamo ga cijeli život. Upravo to. Možda će sad nekoga lamit na mene, uspoređujem tetovažu i djecu, ali radi se o odluci i o shvaćanju
što je to točno. Znači, ne tetoviramo se čisto tek tako da bih eto nešto napravili bez veze, nego stvarno o tome moramo dobro razmisliti. Tako. Naravno, postoje i ovo i ono, postoji različiti tatu majstori koji tetoviraju šta god poželiš kao u estetskim operacijama. Hoću, ne znam, krgu ovdje, dobijem krgu tu. Znači, jel, u svemu je razlika, naravno, ima dobrog i lošeg. Nije to mala stvar odlučiti se za tetovažu. Nije, da, zapravo to i treba shvatiti. Znači, da je tetovaža ostaje s vama kroz cijeli život. Znači, tetoviranje je luksuz. Da. I treba se zapravo prije tetoviranja dobro educirati. Kako su drugi ljudi reagirali na vašu tetovažu, na odluku da se tetovirate? Sigurno je bilo različitih reakcija. Naravno, uvijek svi su onak, na primjer, većina mojih prijatelja koji imaju tetovažu, ono to, idi se tetovirati. Super. Kad su vidjeli moju tetovažu, uvijek ima i negativnih komentara, ne znam, kažu onak, kao meni se to ne sviđa, što je zapravo nije bitno, jer se meni sviđa, moja je, ja ju nosim, ja sam zadovoljna. Ali više ima onih pozitivnih komentara i znam onak, dosta ljudi me zna nekad zaustaviti, onak, aj molite, sam da pogledam tvoju tetovažu gdje si uradila, onda ja naravno kažem i uvijek pitaju jel boli tetoviranje. Jel boli? Boli. Tetoviranje boli, itekako boli. I onda kažu nemoj uspoređivati tetoviranje s rađanjem djece. Boli. Pa ja to ne bi znala, pošto nemam djece. Ali da, tetoviranje boli, ali opet na kraju, kad vi pogledate znači vašu tetovažu, totalno ta bol je nebitna. Rezultat je jednostavno predivan. I opet bi to prošla i hoću i to je to. Znači, odluka je definitivno tako bila dobra. Živimo, jel, kako živimo, ne možemo živjeti sami, nismo vuk samotnjak, živimo u zajednici. Ima dosta često i negativnih komentara da netko kad vidi, vi sad nemate vidnu tetovažu, ali postoje ljudi koji imaju vidne tetovaže, da li po rukama, da li po licu, ne znam, kad je ljeto to se puno više vidi, da se automatski pomisli neradnik. Ne znam, propalitet, Bože sačuvaj, drogira se ili ne znam nije što. Da li je to tako? Što vi mislite? Nije. To jednostavno to su te neke predrasude što ljudi imaju o tetoviranim ljudima. Ali vjerovali ili ne, oni su dobre osobe, zaposlene osobe. Da, u današnje vrijeme se svi tetoviraju. To nisu samo znači propaliteti. Vjerujem da dosta ljudi ni ne zna tko sve ima tetovažu, zato što pogotovo ako nije vidna. Ne znam, ajmo sad neko malo viši doktor ili odvjetnici, vi ni ne znate da oni imaju tetovažu, a vjerujem da imaju. Pa čitala sam da neki dan da je jedna profesorica, ja mislim u školi, ako se ne vjerujem da ne kažem nešto točno, neku pogrešnu informaciju, da je imala problema u školi zbog tetoviranja, zbog svojih tetovaža i ne znam. Da li je to osobna stvar? Znači, da li bi ja trebala razmišljati o tome što neko drugi misli o mojim tetovažama? Šta vi mislite? Pa mislim da ne, zato što osobe koje se i tetoviraju, imaju neku vidnu tetovažu, ne bi ustavili da njih brine mišljenje drugih ljudi. Znači, stavili su to, jel se to njima sviđa, ali oni to žele. Znači, tako da ih nije briga ako netko nekom se ne sviđa. Svi smo mi različiti. Neko voli, netko ne voli i to je to. Pratimo kroz godine tetovaže. Tetovaže jako dugo postoje. Znači, to nije nešto što je sad moderno u 20. vijeku, ajmo se sad svi tetovirati ili je to sad nešto novo. Te žene su se tetovirale, ja ne znam koje godine, točno ne znam da li vi imate informaciju, od 2018. godine su tetovaže nastale, ako se ne varam, možda sam pogrešila. Čak i jedna zanimljiva informacija, 3000. godine prije Krista, jedna, pronađena je mumija sa 61 tetovažom, mumija oci, znači pronađena je zaleđena u Alpama, tako da je tetoviranje puno, puno, puno. Nismo ga mi dalje, izmislili. Da, tako je, nismo. Još isto zanimljiv podatak, James Cook koji je sa svojim mornarima, oni su zapravo unijeli tetoviranje u Europu. Tako da zapravo je nekako krenulo od tih mornara i kasnije se to razvilo. Znam isto tako da su se žene tetovirale kad je bilo
Turci i katolici, da su se žene tetovirale, da se zna koja je katolkinja, da ih ne bi dirali, jel, što tiče ženitbe, ne znam, nija točno u tom smjeru da je išlo, da je bio neki, to kao neki zaštitni znak za žene, što znači tetoviranje jako dugo postoji. To nije nešto što sad tek krenulo, što je to neka moda i naravno, poznati su svima one tetovaže, you know, aj, ne znam ja što je točno bilo prije, to je valjda svatko imao tad, ali to je se sad promijenilo. To više nije tako u tom smislu i stilu. Znači sad netko god se odluči da tetovažu radi isključivo za sebe i to budu stvarno lijepe slike, lijepe tetovaže. No da se nadovežem, da li bi ikad istetovirali ime dečka, muža? Ne bi. Znači to nikako, zato što iskreno tetoviranje nečijih imena nije dobra ideja. Pogotovo, ne znam, veza završi, brak se raspadne, tako da to ostaje s vama cijeli život. Nije to nešto što ti možeš maknuti. I što onda na kraju zapravo bi trebao skrivati nečije ime i uvijek će te podsjetiti možda na nešto loše što se dogodilo. Tako da to nije pametna ideja. Ni malo. Dogodi se često da netko se odluči na tako nešto, da i tetovira ime od dečka, od supruga i onda je treba skloniti. Postoji ta mogućnost, ali... Postoji. To u biti nije moje područje. Znači ja sam ljubitelj tetovaža, ja ih ne želim skloniti, ali naravno da postoji. Tako da o tom se ljudi koji su... eto, napravili takvu pogrešku, mogu educirati. Tako da i svakako eto, mogu i da ne naprave pogrešku, mogu pročitati taj vodič kroz tetoviranje, Think What You Ink, naći ga na internetu, tako da eto, neće pogriješiti. Dobro, jako je važno. Tko vas tetovira i mislim da to treba stvarno dobro istražiti, da nije samo našao sam sliku na internetu i sad da vidim koliko ima ta tu studije, ovaj ću. Znači, stvarno se čovjek dobro mora pripremiti. To je odluka za život koja čovjeku ostane cijeli život i moraš se s njom, moraš je voliti cijeli život, moraš je voliti na sebi i mora postati dio tebe što se tiče tetovaža. Tako da dobro razmislite da li želite, što želite i gdje ćete to raditi. Nemojte donositi tu odluku čisto onako ima on pa ću i ja. To je jako važna stvar. I nemojte da vas brine što drugi ljudi misle. Radite što vi želite, jer to je nešto osobno. Upravo to. Znači, edukacija je stvarno najbitnija. I upravo kod odabira studija, tatu majstora, znači, treba pogledati iskustvo tatu majstora. Zato što tatu majstor koji ima iskustvo, on jednostavno zna šta radi. Znači, ako je prije radio neke greške, neće ih sad ponoviti zato što dugo godina tetovira i vi ćete biti sigurni. Treba i njegovo znanje, zato što ako vi dođete s nekom idejom, onda on jednostavno zna kako tu vašu ideju pretočiti u dizajn, znači u vašu tetovažu. Naravno i kad smo kod toga njegov stil, jer ne rade svi tatu majstori istim stilom. Postoje različiti stilovi. Tako je, postoje različiti stilovi, ima ih stvarno jako dosta. Najpoznatiji su realizam, čipka, dot work. Znači, ako jedan tatu majstor ne radi stil koji vi želite, ako ste si nešto zamislili, on vam to neće napraviti. Mislim, može on to zapravo ne može ako ne radi s tim stilom. Tako da vi opet nećete dobiti ono što ste zamislili. Znači, higijena, naravno, to je jako bitno da se ne bi zarazili i bitno je sam pristup tatu majstora. Zato što to, ako on ima dobar pristup prema vama, to opet vama uljeva povjerenje i vi ćete biti opušteni, što je jako bitno kad se idete tetovirati. Sad, odete se tetovirati i budete naravno u strahu, svi se boje. Ali opet, ako on ima dobar pristup prema vama, vi ćete se opustiti i jednostavno uživati. Uživati u tome što smo odlučili. A njega? Je li teško, komplicirano? Kako? Nije komplicirano, znači jednostavno treba paziti. To je, opet ponavljam, nešto što imate cijeli život. Nakon tetoviranja dobijete uputu kako njegovati svoju tetovažu. Naravno, neki jednostavno zaborave kasnije ako idu na sunce. Treba uvijek 50 plus zaštitni faktor. Naravno, ako vam je stalo do vaše tetovaže, trebate ju njegovati
kroz cijeli život. To nije ono, napravila sam tetovažu, to je to. To je to. Ne, trebate se jednostavno brinuti. Pa imate cijeli život, trebate. To, razumijem, naravno, slažem se. Hvala vam puno što ste bili danas ovdje s vama. Jako zanimljiv razgovor. Mi ćemo ga nastaviti kasnije, imam puno pitanja još, no vrijeme mi ne dozvoljava. Da, to bi se moglo danima pričati. Da, vjerujem da bi. Hvala puno. Hvala vama što ste hvala. Nazvali. Dragi moj, eto, šta da vam kažem, nadam se da ste malo vidjeli, gospođa radi, ima svoj posao, normalna je i imate to važe. No što smo rekli, dobro razmislite što želite i danas putem Facebooka je svašta moguće, ali putem interneta informirajte se, nemojte samo donijeti tu odluku olako. A ako ste primijetili, Tanja mi je pobjegla. Imamo javljanje uživo, to se točno o čemu se radi, sad ćemo vidjeti. Tanja? Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u emisiji Plavi Infoste. Pozdravljam Jelena i tebe prije svega u studiju. Evo ovako, ovo je baš zgodna kombinacija kada ste u malom gradu, nekako vam je sve nadohvat ruke. Zašto smo danas izišli van? Evo se nekako sa prvim vjetrom i zapravo sa onako nekom nižom temperaturom navještamo lagano i jesen. Prvi dan školske nastave, a onda nekako već svi zaključujemo kako je kraj ljetu. Kada smo na kraju ljeta i na početku jeseni, onda Vinkovci uistinu imaju jedan poseban sjaj. Jer naravno ovo je samo navještaj vinkovačkih jeseni. Ove godine 52. po redu. O tome ćemo danas porazgovarati s našim gostom. U društvu smo s gospodinom Ivanom Rimcem, pročelnikom upravnog odjela za poslove gradonačelnika. Gospodin Rimac, dobar vam dan i dobro nam došli u Plavi Info. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije. Ovdje moramo priznati, evo, za svega nekoliko dana započinje ta naša najveća manifestacija. Ne samo za Vinkovce, nego općenito i za cijelu Hrvatsku. Čini mi se, jer već smo prešli zapravo sve te stepenice, svake godine sve više i više. Ove godine uistinu najbrojnije manifestacije do sada. Pa je, evo, kako ste i sami rekli, Vinkovačke jeseni su zbilja jedna od najpoznatijih manifestacija, ne samo u Slavoniji, nego i šire. I Vinkovci sigurno mogu biti ponosni da imaju takvu jednu manifestaciju. To je jedan brend grada preko kojeg smo mi prepoznatljivi u cijeloj Hrvatskoj. Vidite, radovi su u tijeku. Ja mislim da je sve spremno za još jedne Vinkovačke jeseni, 52. po redu. Ove godine će biti preko 60 priredbi tijekom 10 dana Vinkovačkih jeseni, oko 20 koncerata na tri različite lokacije, bit će preko 10.000 sudionika na svim tim manifestacijama i mi očekujemo do nekih 150.000 posjetitelja kroz ovih 10 dana Vinkovačkih jeseni. Mi svake godine želimo unaprijediti Vinkovačke jeseni na način da osmislimo neke nove sadržaje i popratne manifestacije. Znači, jezgra Vinkovačkih jeseni će uvijek biti ista. Znači, folklorne večeri, svečani mimohod, to je ono što je bit cijelih Vinkovačkih jeseni. Međutim, popratne manifestacije unapređuju sam i značaj Vinkovačkih jeseni. Ove godine smo osmislili, po prvi puta će biti Vinski grad na mjestu kod središnjeg parka i kod pješačke zone, gdje će se predstaviti najkvalitetniji vinari sa područja cijele Hrvatske i inozemstva. Ove godine smo malo i promijenili koncept gospodarskog sajma koji neće više biti u onom aranžmanu kako je bio prije, baš zato što smo slušali i prijedloge naših gospodarstvenika i poduzetnika. Oni su željeli jednostavno više vremena i prostora da se mogu prezentirati građanima, tako će oni imati svoje štandove po praktički i ovdje u Slavonskom Sokaku i u centru grada, gdje će moći kroz 10 dana, kad oni procjenje da je njima bitno, oni će prezentirati svoje proizvode, strojeve ili što god već imaju na raspolaganju. A na sam dan otvorenja 8. rujna će biti Business Day po prvi puta, gdje ćemo pozvati relevantne predavače, paneliste koji će jednostavno u nekoj interakciji sa našim gospodarstvenicima vidjeti koji su njihovi problemi u poslovanju i tako dalje. Tako da i za nagodinu ćemo isto neke stvari promijeniti, tako da svake godine moramo napraviti jedan korak više. I evo, ja ne bih sad puno duljio. Program Vinkovačkih jeseni se nalazi na novoj web stranici vinkovačkajeseni.hr, na kojem se svi naši građani mogu upoznati sa točnom satnicom i lokacijama svih priredbi.
I ja evo pozivam sve da dođu, da nas posjeti, da uživaju u gradu na Bosutu u idućih dva tjedna. Da, poziv zasigurno vrijedi, moramo svakako spomenuti, rekli smo svake godine barem jedna nova manifestacija, ovoga puta će to biti u vidu vinskog grada, ali nije sad samo to bitno. Kroz svo trajanje vinkovačkih jeseni valjda neće biti ni trenutka da se nešto ne događa. Da je tome uistinu tako, nadam se da ćete nam doći, da ćete nas posjetiti iz svih krajeva lijepe naše. Za sada toliko, gospodine Rimac, hvala vam lijepa na ovom javljanju, nadam se evo sve ćemo redovito pratiti kako bi za sve one koje, evo, nažalost, neće biti ovdje s nama, ipak dali pravovremene informacije i da barem malo, evo, ovako kroz ovu našu televiziju uživaju u raskoši Vinkovaca. Evo, hvala je vama i evo, pozivam i sve medije, poglavito Vinkovačku televiziju, našu televiziju, da nas prate cijelom ovog razdoblja Vinkovačkih jeseni. Hvala lijepo. Hvala i vama, a vama srdačan pozdrav, dragi gledatelji. Hvala Tanja, gospodin Rimac, pratit ćemo. Jako lijepo biti informiran što će se dogoditi na našim vinkovačkim jesenima, ja se veselim. No, mi ćemo sad poslušati pjesmu za danas koju smo odabrali za vas, a vi nemojte zaboraviti glasati 064 530 ili putem Facebooka. Pogledajmo. Život hoću, ljubim da ljubim.
Točno tako. I za tugu nemam vremena. 064 530 200. Ako sa mnom, ukoliko sa mnom želite porazgovarati o tetoviranju, o temi škola i općenito u bilo kojoj temi, kuhanje, oblačenje, što god vas zanima, 064 530 200. Tu sam, stojom na raspolaganju. Biće mi drago čuti vaše mišljenje, vaše iskustvo i što se kod vas događa u kuhinji. No, kao što rekoh, ja ne mogu bez naših malaca. Moram vam pročitati do kraja, nisam malo prije stigla. Što su sve naši malci izjavili? Nisam mogao pojesti bananu. Mama je bananu previše dobro zapakirala. Kaže ovako, zimi koke ne nose jaja jer je rupa kroz koju jaja trebaju proći zamrznuta. Stvarno bih voljela znati što točno naša djeca misle kad takve izjave kažu. Što je pubertet? To je kad prestaneš biti djevojčica i slobodno se možeš šminkati. Mislim da ne mogu to dočekati, da je to najvažnije doba kad će se djevojčice naše početi šminkati. Ali ovo mi je, kažem, da papa živi u vakumu. I još jednu za kraj. Što je euro? To su najskuplji novci koji kupuju kad se dobije plaća. Nismo ni svjesni koliko naša djeca pokupe od nas iz našeg života i šta razumiju kad mi nešto pričamo, jel, odrasli međusobno. Tako da dobro pazite što pričate i ukoliko su i vaša djeca imala ovako krasne izjave, slobodno pišite mi na Facebook Plavi Info. Ima nas i na Instagramu, popratite nas slobodno. Dobrodošli su sve vaše ideje. Mi ćemo sad pogledati prilog što nam je kolegica pripremila. Ove raskošne zvuke orgulja imali smo prigodu čuti zahvaljujući dugogodišnjoj suradnji Hrvatske kulturne zajednice u Švicarskoj, Hrvatske matice iseljenika podružnice Vukovar i ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima, a na ustrajni poticaj i svesrdnu pomoć profesora Ivana Matarića. Postoji naziv da se orgulje kraljica instrumenta. Ja ću se usuditi reći da je carica. Stvarno to je zadnja stepenica do neba, sa velikim izborom boja, zvukovnih boja. I to je jedan doživljaj, uopće vidjeti orguljaša kako svira, kad već sami svirate, to je nešto posebno. Nama isto zapravo jedna želja da se i mladi, da potaknemo mlade, da se što više prihvate sviranje orgulja, jer zaista, kažem, to je jedan prekrasan instrument. Popularizirati orgulje među mladima, ali isto tako pokazati svo bogatstvo orgulja i raskošnih ovoga zvuka, cilj je trećeg orguljaškog festivala. Na vidjelo je navedeno došlo na radionici za crkvene orguljašice i orguljaše u crkvi Svetog Vinka Palotija održanoj u okviru festivala. Ovo je glazba za mišljenje i što se može unijeti i duša i srce i mislim da to svako bi trebao iskusiti, barem neki instrument svira klavir ili synthesizer. Kada govorimo o orguljama, prva asocijacija je da je riječ o glazbi namijenjenoj liturgiji i crkvenom obredu. No nije isključivo tako. Kroz radionice i koncerte u sklopu ovogodišnjeg orguljaškog festivala, orgulje su predstavljena u sasvim jednom novom i modernijem ruhu. Orgulje nisu čak toliko zaživljene među mladima, iako bi mogla biti jer su stvarno zanimljiv instrument, ali evo, ima dosta popularne glazbe i mislim da bi se time mogao oživiti taj interes. Ti raskošni veličanstveni instrumenti mogu puno, puno više. Pa nam je drago da ljudi to shvate i da jednostavno evo se rado odazovu i da uživaju onoj vrijednosti koju oni u svojoj sredini imaju, a toga nisu niti svjesni. Taj instrument je malo, čak bih rekao, zapostavljen i ti koncerti se ne održavaju tako često na ovim prostorima. Ovaj festival je jedna jako dobra ideja. A u koncertima i prekrasnoj raskoši tonova orgulja možete uživati još danas i sutra za vrijeme trajanja festivala. Večeras u Otoku, u crkvi Svetog Antuna Padovanskog, koncert će održati profesor Ivan Matarić, a sutra u crkvi Svetog Vinka Palotija u Vinkovcima nastupit će Jan Antun Valenčik, Dragan Trajer te vokalni ansambl Streta. Kao što ste primijetili, kolegica Tanja nam je pobjegla iz studija pa se ubrzo i vratila da nam stigne pročitati vijesti. Pogledajmo što nam ima za reći.
Evo nas, poštovani gledatelji, u drugom bloku onih najbitnijih vijesti vezanih uz našu domovinu. Na samom početku naše današnje emisije u 11 sati započeli smo priču o našim učenicima kojima je danas evo prvi dan nove školske godine i zaista evo vjerujemo da su se obradovali tome danu. Ljeto je bilo dugo, nadam se za njih nezaboravno i lijepo, a evo mi odrasli nekako sa njihovim polaskom u školu zapravo i započinjemo neke nove, nadam se, slatke brige. Ono što dalje u nastavku naših vijesti sada u 12 sati želimo samo prokomentirati su brojke koje nisu baš nekako onako nam sjele, zapravo nam pokazuju taj jedan negativni trend. Naime, ono što je bitno vama istaknuti i reći, evo čisto kao vašu informaciju, da ove godine u školske klupe sjeda 40.115 prvašić, a oko pola milijuna učenika zapravo osnovnih i srednjih škola danas kreću u novu školsku godinu. To je 2.139 prvašića manje nego prošle godine, ako govorimo o ovoj brojci 40.115 prvašića koji su danas krenuli u prvi razred. Pa evo, to je odmah isto tako jedna brojka koja zaista nije ugodna za čuti. Tek su tri hrvatske županije, Krapinsko-zagorska, Karlovačka i Ličko-senjska, sa pozitivnim brojkama. Tamo kreće više prvašića nego protekle godine. Evo nešto i pozitivnih vijesti. U Osječko-baranjskoj županiji upisan je 2451 prvašić, to je 414 učenika manje nego što ih je bilo prošle godine. Nekako alarmantne podatke bilježimo u Brodsko-posavskoj županiji, gdje je broj osnovnoškolaca se smanjio za 1010. A u 8 škola nije upisan niti jedan prvašić. Bilo kako bilo, nadamo se da će evo ove brojke se popraviti, a mi još jednom svim učenicima, njihovim roditeljima, bakama i djedama želimo sretan njihov polazak u novu školsku godinu. A evo, malo po malo došli smo i do vijesti koje se tiču i Ureda predsjednice. Naime, Ured predsjednice Republike Hrvatske privremeno od danas pa sve do 7. rujna smješten je u Ličko-senjskoj županiji, a to je službeno obilježeno i podizanjem predsjedničke zastave u Gospiću. Biće mi čast i zadovoljstvo ovdje provesti 4 dana. Nemoguće se napraviti u tako kratkom roku, no u Lici ćemo se još viđati. Zajedno ćemo raditi na tome da Liku dodatno osnažimo, rekla je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović nakon podizanja zastave i intoniranja himne. Potom se osvrnila na gospodarsku situaciju u Hrvatskoj. Ovo što čujemo da pada zaposlenost, to su krive brojke. To je rezultat odlaska ljudi iz ruralnih krajeva u urbane centre ili u neku drugu državu. A potencijali ovdje su ogromni, rekla je Grabar-Kitarović. U privremenom uredu u zgradi Ličko-senjske županije predsjednica će u iduća 4 dana održati radne sastanke s predstavnicima Ličko-senjske županije te gradonačelnicima i načelnicima općina, Gospićko-senjskim biskupom, dekanicom veleučilišta u Gospiću, predstavnicima udruga hrvatskih branitelja te predstavnicima srpske nacionalne manjine. Evo, pratit ćemo naravno rad naše predsjednice u ovoj županiji. A sada evo samo za kratko još nekoliko riječi o vremenu. Kako će vrijeme biti danas, već smo nekako najavili u našim vijestima 11 sati. Situacija je otprilike ista, pretežno sunčano, povremeno sa umjerenom naoblakom, osobito poslije podne. Ujutro po kotlinama uz rijeke kratkotrajno je bila magla. Evo, nekako je i ta magla nam pristigla i možda pomalo evo podsjetila na jesen. Poslije podne u zapadnim predjelima i na sjevernom Jadranu moguće poneki kratkotrajni pljusak. Vjetar je većinom slab, a u Slavoniji mjestimice umjeren sjeverozapadni. U Dalmaciji je bura i sjeverni vjetar, poslije podne sjeverozapadnjak i zapadnjak, te na sjevernom Jadranu jugoistočnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 18 i 23, a na Jadranu između 23 i 27 stupnjeva Celzijevih. U nastavku našeg informativnog dijela Plavog info pogledajte evo kako to izgleda u grafičkom prikazu, ali isto tako i biometeorološku prognozu. Thank you.
Evo, za sve vas koji krećete na put, još samo nekoliko riječi o stanju na cestama. Nekako sam uvjerena kako ste uvijek dobro i pravovaljeno informirani, ali pokoja sitnica nikad nije zgore začuti. Jak vjetar puše na dionicama autoceste, a jedan između južnog ulaza u tunel Sveti Rok i vijadukta Božićite, a šest Rijeka Zagreb između Kikovice i tunela Tuhović. Vozi se uz ograničenja brzine, no autoceste su otvorene za sve skupine voza. Zbog prometne nezgode na Jadranskoj magistrali u mjestu Brela predio Kričak vozi se jednim trakom na izmjence. Ono što je bitno naglasiti je da je večeras do 23 sata zabranjen promet za teretna motorna vozila, najveće dopuštene mase iznad 7,5 tona na pojedinim cestama u Istri i Priobalju. Zabrane nema na autocestama kao ni na državnoj cesti D1. Evo, nadam se da su vam informacije bile korisne. Ono što vam mi možemo poželjeti je samo evo jednu sigurnu i mirnu vožnju i sretan dolazak na vaša odredišta. Idemo mi dalje, toliko za ovaj put ovim našim vijestima, a mi dalje nastavljamo uz Plavi info. Evo, vratila nam se Tanja, moram je pozdraviti i malo s njom porazgovarati. Nisam je vidjela cijelu emisiju. Da smo se baš nešto slabo i vidjeli, evo, osim ovako preko kamera. Da, meni je ovo ovako zgodno, zapravo vrlo, vrlo dinamično. Je zgodno, jel? Je. A ne to što tebe neću vidjeti. Ali kažem, evo, onako, stvarno, meni je jako dinamično. Sad ne znam koliko je tebi ovdje mene čekajući, ali kad su ovako neke stvari koje se događaju u gradu, onda mislim da je zbilja dobro to prikazati ne samo našim građanima, nego naravno evo svima vama koji evo imate priliku zapravo poznati ovako jedan lijepi mali grad na našem ljenom Bosutu. A ovo je zapravo prilika, govorili smo danas o Vinkovačkim jesenjima i govorit ćemo ovih dana kako bi vas zapravo uputili u sve ono lijepo što nam predstoji i sve ono za što ovaj grad i Vinkovčani žive, jer zaista valja to doći vidjeti. Tu toplinu, tu jednu raskoš koju nudi ovaj grad. Čuli smo evo malo prije, između 100 i 150 tisuća posjetitelja se zapravo očekuje kroz ovih desetak dana i čini nam se kako neće biti u tih desetak dana niti jednog jedinog trenutka da se nešto zapravo ne događa. Velika organizacija. Užasno velika organizacija. Pričala sam malo s tim ljudima, uopće se ne mogu pojmiti kako to se skupa izgleda, koliko ljudi radi na takvom jednom velikom projektu. To zapravo stvarno možemo govoriti o jednom velikom projektu. U ostalom 52 godine evo će biti i za nas, jer ovo su 52. Vinkovačke jeseni. Vrlo važno je spomenuti kako cijela manifestacija započinje 8. rujna sa folklornim večerima. I sad nešto oko tih folklornih večeri zapravo čini nam se da se sve nekako događa oko toga. Unutar tih folklornih večeri zapravo nastupaju kulturno-umjetnička društva iz ove županije i zapravo evo pokazuju sve ono što tijekom godine mukotrpno rade. Kad kažemo mukotrpno, to je zapravo sigurno sam njima jedno veliko veselje i sav trud kako bi se pokazali u najboljem svjetlu. Jer nekako se sve vrti oko Vinkovačkih jeseni, oko tog jednog nastupa ovdje na tim folklornim večerima. Osim folklornih večeri, naravno najveća manifestacija je svakako taj mimohod. Tu sada ne mogu niti govoriti o brojkama, jer zaista svake godine sve veći i veći broj sudionika prođe kroz ulice grada Vinkovaca i to je ono nešto što privuče najveći broj posjetitelja. Kažem, nisu to samo Vinkovčani, iako imam osjećaj da su tada cijeli Vinkovci u samom centru grada i kroz centar grada zapravo ta jedna prelijepa povorka prolazi, nego evo i svi gosti. Kažem, evo, jedna izuzetno velika brojka koja se događa u Vinkovcima, tada ovaj grad zaista živi punim sjajem. Važno je spomenuti, ja sam sad nekako sva u tome, pa želim to gledateljima približiti što više, svečano otvorenje Vinkovačkih jeseni se događa 15. rujna.
To će se događati dakle na središnjoj pozornici. To je nešto što redovno prate i televizijske kuće, prije svega Hrvatska radio televizija, evo već godinama, a ono na što smo mi ponosni je zapravo, kažem, evo ta cijela jedna bogata manifestacija gdje se pokazuje jedna ta raskoš i bogatstvo Slavonije. Cijelu tu priču je i ove godine osmislila stalna scenaristica, gospođa Ana Cvenić, koju ovim putem od srca pozdravljamo. I ove godine će se ta manifestacija događati pod nazivom Ex Slavonija. Što je to sve pripremila? Ostaje nam onako još uvijek obavijeno velom tajne i neka tako ostane sve do te velike svečane, tog velikog svečanog otvorenja. E sad, dakle, to je cijeli jedan popratni sadržaj. Nije to samo, možemo tako reći, za stariju generaciju. Ima puno, puno toga i za mlade, raznih koncerata, ali naravno i o tome ćemo pravovremeno informirati sve naše gledatelje. Baš kad kažem mladi, onda su to zaista mladi, nekakvi poznati rock koncerti, pop glazba je u pitanju, svega, ali nećemo sada nakon sve otkriti na ovu prvu, nego ćemo i kroz ovu našu emisiju ugostiti razne goste koji će vam to, sigurno sam, puno bolje približiti nego ja. Naravno, sve to je začinjeno zvukom dobre tamburice, cikom, plesom, pjesmom, a i ponekom dobrom kapljicom. Isto tako, evo, čuli smo malo prije gospodina Rimce kako je novina Vinski grad. To je jedna nova manifestacija gdje će se evo nastojati nekako približiti ta jedna kultura pijenja vina u ovome kraju. Mi smo dobro poznati, smo po dobroj rakiji, sigurno se nekako će to ostati i dalje nekakav prioritet. A gledao se, nije teško. Mi ćemo poslom ići tamo. Naravno, da, kako to već biva, ali ćemo kušati evo i ta vina, jer će se tu naravno evo predstaviti što naši domaći proizvođači, a što evo i neki drugi strani. Tako da evo, svi ćete imati priliku proći kroz taj naš Vinski grad ulicama Vinkovaca i nadam se da će i to ostati jedna stalna manifestacija Vinkovaca. A što će biti do godine, o tom potom, vidjet ćemo. Valja nekako cijelu ove vinkovačke jeseni ostati na nogama i potruditi se što više tih manifestacija zapravo obići. I jako teško, ali mi ćemo se truditi. Evo. Hvala Tanja, vidim da si ponedjeljak je puna si života. Da. Dragi moji, mi ćemo sad nakon ovih svih informacija poslušati hit dana, da možete glasati 064 530 200 i onda se vidimo za par minuta. Da, nisam čula koji su to, ja sad ću pozorno popratiti. Poprati. Nekad osmije, nekad suze, na
troši kao groš. Nekad gorak, nekad sladak, ovaj život nije loš. Hoću život, hoću, ljubim na nju noću, živim kako moje srce zna. Došli smo do kraja, ustavljam i sve puno brže prođe. Sutra u 11 sati ćemo razgovarati o zdravlju. Nemojte zaboraviti, sutra 11 sati. Hvala, vidimo se. I ko što pjeva ovaj čovjek, za tugu nema vremena, a tuga nikako ovim našim trenucima dok da traje Plavi info, ali nastavite tako, ostanite dalje s programom Vinkovačke televizije. Vidimo se mi sutra ponovno u 11 sati, a do tada svako dobro, naravno. Bog.